Sudsko vijeće je odlučilo da je potrebno još od Grčke pribaviti određene podatke. Naime, temelj za izdavanje Europskog uhidbenog naloga mora biti nacionalna odluka pravosudnog tijela o lišenju slobode osobe čija predaja se traži. U konkretnom slučaju, u ovom Europskom uhidbenom nalogu nije navedeno rješenje o određivanju istražnog zatvora, dakle, vijeće ne zna što je zapravo temelj za donošenje, odnosno izdavanje ovog Europskog uhidbenog naloga. To će se odmah zatražiti od Grčke i čim ti podaci stignu, uslijedit će nova sjednica vijeća i naravno nakon toga donošenje odluke. Postoje li kakvi rokovi? Ne, ne postoje tu rokovi. U svakom slučaju postupanje je žurno i to će biti u najkraćim roku. A možete nam malo objasniti kako uhićenje? Riječ je o osobi koja se traži od Hrvatske. Nacionalno tijelo, znači grčko pravosudno tijelo, mora imati rješenje o lišenju slobode, odnosno rješenje o određivanju istražnog zatvora koje je temelj za izdavanje Europskog uhidbenog naloga. Od naših vlasti? Znači, bez, da, naravno, neovisno od čijih vlasti, u okvirima Europske unije. Ne? Ali mora biti temelj, znači pravosudno tijelo države koja izdaje Europski uhidbeni nalog, ona mora imati temelj za izdavanje tog naloga, a to je rješenje pravosudnog tijela države izdavanja o određivanju istražnog zatvora. To bi u principu bio sud, recimo, kod nas. Pa to bi kod nas bio sud. Obzirom da kod nas, u našem pravosudnom sustavu, je sud jedini taj koji može određivati istražnog zatvora. A prije nego što smo izdali Europski uhidbeni nalog, moramo donijeti rješenje o određivanju istražnog zatvora. A, mi ga moramo donijeti. Mi moramo. A i uvijek to radimo. Određujemo istražni zatvor, raspisujemo tjeralicu, znači za države izvan Europske unije i Europski uhidbeni nalog. To je temelj. Ne? Ne možemo mi tražiti nekoga, a sami nismo odredili istražni zatvor. Temeljem čega? To nam je temelj. To je ono bit, sukus ovoga. Ok, znači on može tu biti pod mjerama. Ali tamo mu mora biti određen istražni zatvor. To može biti po mjerama, ali tamo je određen. Tamo mora biti, znači u naciji, onoj državi izdavanja. Okay. Mora biti određen. A da su tamo određene mjere opreza, onda ga ne bi ni izdavali da, Europski uhidbeni nalog, nego bi to išlo ovako, evo, dođi, evo me. Mm-hmm.